Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić, ovo je Pressing. Za oko 1.800.000.000 muslimana na svijetu ovo su posebni dani. Jučer je počeo hadž, tradicionalno hodočašće u Meku, a sutra će početi proslava Kurban Bajrama, jednog od dva glavna blagdana u islamu. Tim povodom, zadovoljstvo mi večeras u Pressingu ugostiti predsjednika Mešihata Islamske zajednice u Hrvatskoj i zagrebačkog muftiju Aziza Efendiju Hasanovića. Dobrodošli u Pressing. Bolje vas našao i hvala na pozivu. Evo, možete nam objasniti važnost ovog hadža koji, kažem, počeo jučer i sutrašnje Kurban Bajrama. Što to znači za muslimanske vjernike? Hvala vam na ovoj mogućnosti da možemo našoj javnosti približiti značaj institucije hadža kao petog stuba ili temelja islama koji obvezuje svakog imućnog muslimana i muslimanku da jednom u vijeku obavi hodočasti sveta mjesta u Meki kako bi na taj način upotpunio svoju vjeru. To podrazumijeva od jučerašnjeg boravka na Mini i današnjeg boravka na Arefatu gdje se pojavio Adem alejhiselam ili Adam dolaskom ili izgnanstvom iz raja ili dženeta na tom brdu. Danas su se okupili svi hodočasnici jer je obveza da danas budu svi na Arefatu. Večeras po zalasku sunca oni se spuštaju na Muzdelifu gdje je, ja to često volim kazati, počeo ljudski rod, gdje se susreo Adem i Hava, odnosno Adam i Eva, i tu će hadžije probdjeti cijelu noć u molitvi do zore kada se upućuju na Minu gdje će bacati kamenčiće ili gazati šejtana ili džavla. To ima jednu svoju simboliku, tih sedam kamenica koju će sutra svaki hadžija baciti. U svojoj nakani mora imati odricanje sedam grijeha koje potiče. Tako isto i sljedeća dva dana po 21 kamenicu će baciti s nakanom da se ostave grijesi i da se vrati svome stvoritelju. Tavaf oko Kabe i saj između Safe i Mervi također nas povezuje sa praocem svih ljudi, Ibrahimom alejhiselam i njegovim sinom Ismailom, za koju se vezuje i prinošenje žrtve koja će se ovih dana ili u ovim danima Bajrama upriličiti. Hadži je svakako na svom boravku, a oni koji su kući dužni su također da to učine ako su u mogućnosti i da na taj način pokažu tu jednu socijalnu dimenziju islama dijeleći s onima koji su u potrebi, dijeleći sa svojim najbližima, dijeleći i pokazujući jednu spremnost na žrtvu. To je takozvani kurban. To je kurban. Da. Meso koje se dijeli i siromašnjima. Tako je. Ovaj Bajram po meni ima dvije vrlo značajne poruke. Jedna je radost života koju crpimo i inspiraciji spremnosti na žrtvu, a druga je radost susreta sa svetim mjestima. Jer hodočasnici, što su hodočasnici? Oni su Božji gosti. Bejtullah znači Božja kuća. Oni borave u Božjoj kući i susret sa Božjim poslanikom Muhammedom alejhiselam. Što to znači? To znači ako je istinski susret, ako je istinska radost, onda će implementirati u sebe sve moralne vrijednosti, moralna načela i naći u svojim srcima prostora za svakog čovjeka na zemaljskoj kugli, bez obzira na njegovu vjeru, na njegovu naciju, na bilo koju odrednicu, već će gledati na čovjeka koji je takav kakav jeste. Ova socijalna dimenzija ili poruka koju šaljemo kroz sve ove obrede koje imamo za vrijeme hadža, upravo ima zadaću da senzibilizira vjernika muslimana za onim koji je u potrebi. Da ga senzibilizira prema čovjeku koji je Božje stvorenje, bez obzira, rekao, na njegovu vjeru ili bilo koju drugu odrednicu. Jer svevišnji Bog da je htio, on bi sve jednom vjerom učinio sve ljude. Ne ostavio je mogućnosti da se međusobno upoznaju, da međusobno izmjenjuju iskustva, da se međusobno nadopunjuju, jer kuranski izričaj, kako Kur'an kaže, stvorio sam vas od jednog čovjeka i jedne žene, zatim vas rasuo na plemena. Zašto? Da se međusobno razumijevate, da se međusobno potpomažete. I to je ključna poruka tog međusobnog upoznavanja. Poruka jedne oblake ili ihrama koji danas hadžije moraju, sve hadžije danas biti, upravo eliminira tu ovozemnu razliku među ljudima. Jer danas se ne zna tko je bogat, tko je bogatiji, tko je kralj, tko je emir,
Danas su u svim ihramima, to je isto tako poruka, u takvim ihramima, odnosno u takvim čefinima, bijelim, se opremaju muslimani kada umru. Zašto? Jer Bog vrednuje naša srca i ono što je u njima, naše sustavne vjerske ili moralne vrijednosti, a ne ono kako smo mi često i obučeni, kako smo mi, u kakvim se autima vozamo ili što drugo. Jedini parametar kako svevišnji Bog vrednuje čovjeka jeste po bogobojaznosti. Koliko je svjestan Boga, koliko je svjestan tih vrijednosti, univerzalnih vrijednosti i poruka i koliko ih u stvari primjenjuje u svom svakodnevnom životu. Kad ste spomenuli da je Božja volja da ima više religija, da se nadopunju, pa zanimljivo je da baš ovo što muslimani slave Kurban Bajramom jest zajednička tradicija i vjerovanje svih abrahamskih religija. Dakle, Ibrahim je zapravo onaj starozavjetni Abraham. Tako. I savez s Bogom koji je sklopio. Ako promatramo, Kur'an govori o 25 Božjih poslanika, ako promatramo koji su to povijesni likovi, uglavnom to ćemo naći u biblijskim izvorima kao veliki proroci. U tom kontekstu mi govorimo o istim likovima, na jedan sasvim sličan način, uz određene razlike i određene poglede koje jesu. Stoga, ako Kur'an poziva mene kao muslimana, ili kao učitelja da nas uvjeri da vjerujem sve poslanike od Adema do Muhammeda alejhiselam i da ne pravim nikakvu razliku među njima. Znači, jedan musliman ako zaniječe Ibrahima ili ako zaniječe Isa ili Musa ili bilo kojeg drugog poslanika, on je time zanijekao i Muhammeda alejhiselam, jer je Muhammedu alejhiselam objavljeno. Evo, može to malo detaljnije pojasniti, jer vidio sam da mnogi kršćani zapravo ne znaju da muslimani poštuju Isusa kao Božjeg poslanika, Isu, kako ste vi sad rekli, pa čak i njegovu majku Mariju, odnosno Merijemu. Tako. Jedno kuransko cijelo poglavlje govori se suretu Merijem, gdje upravo govori o Merijemi kao djevici. I to je ono što je ključno. Znači, vjernici muslimani vjeruju da je Merijem ili Marija začela po Duhu Svijetom. To Kur'an govori. To jeste i temeljna izvorna dogma marijanskog učenja. Marijanske četiri dogme, Kur'an priznaje samo prvu marijansku dogmu. Zašto? Jer govori o njezinom djevičanskom začeću. O drugim dogmama, da je ona bogorodica, da je uzdržavateljica, da je spasiteljica, Islam ima svoje poglede na to. Ali ako gledamo izvorno kršćansko učenje, ono u stvari govori da su one ove tri ostale marijanske dogme došle kao plod papinskih enciklika, a ne izravno biblijskog učenja. Što ukazuje u stvari na toj jednoj dodirnoj točci, a ona se zove Merijem ili Marija, koje Kur'an posvećuje jedno cijelo kur'ansko poglavlje, što je vrlo zanimljivo jer je vjernici muslimani časte kao što je treba da časte. Isa, ale i sam kao Božjeg poslanika častimo vjerujući u sve ono što je on propovjedao i zagovarao, i Islam nema s tim problema. Jedina razlika u uskrsnuću, to u Islamu ne postoji, jel? Temeljna razlika u pogledu na Isa alejhiselama je sljedeća. Znači, Islam ne priznaje da se čovjek pobožanstvenio kako bi se Bog počovječio, ili obrnuto, da se Bog počovječio kako bi se Isa alejhiselam pobožanstvenio. Znači, ta segment Islam ne tretira, ili tu filozofiju, ili takav pristup da je Bog čovjek može Bogom postati ili Bog čovjekom postati, mi tu imamo poglede drugačije. Ali je Božji poslanik. Ali Božji poslanik je to jedan od odabranih Božjih poslanika, ulul azm, kako to Kur'an govori. Evo, drago mi je da smo na početku malo ove religijske stvari protumačili za gledatelje koji nisu upoznati i važnost sutrašnjeg blagdana Kurban Bajrama. Jer Bajram zapravo znači blagdan, ako tako se ne varam. Da. Tako. Vi ste sad već 11. godinu zagrebački muftije i na čelu mešehata Islamske zajednice u Hrvatskoj. Pa ako se vratimo natrag u tu 2012. Što biste rekli da je obilježilo život muslimana u Hrvatskoj? Brzo je prošlo kad gledamo sa današnje distance, međutim u tih 11 godina puno se toga događalo kako za islamsku zajednicu, tako i za cijelo društvo, jer nas je u tom periodu
pogodilo poplave u Slavoniji, potresi u Zagrebu i Banovini, korona, ali unatoč svemu tome mi smo morali da osmišljavamo život na jedan način kako treba. Tako da možemo promatrati aktivnosti Mešihata islamske zajednice kroz nekoliko segmenata. Jedan je jačanje infrastrukturnih objekata jer smo s tim vrlo deficitarni bili. I tu smo napravili jedan zaista veliki iskorak. U ovih 10 godina otvorili smo islamski centar u Rijeci, otvorili smo islamski centar u Sisku, otvorili smo islamski centar u Umagu, gdje nikada nismo imali. Rekonstruirali smo i obnovili cijeli islamski centar u Gunji nakon poplave koja nas je bila i ta popla nam je oduzela sigurno 2 godine nekakvih redovnih aktivnosti jer smo se morali usmjeriti na Gunju koja je bila poplavljena, pa smo tamo morali 1 godinu dana 2500 ljudi hraniti u našoj kuhinji. To nas je također i financijski dosta koštalo, ali zahvaljujući dobrim ljudima i svemu tome uspjeli smo da osiguramo onima koji su željeli da grade svoje kuće, da imaju topal obrok tamo zajedno sa Hrvatskim crvenim križem, sa vojskom koja nam je zaista bila jedan servis veliki. Hrvatska vojska nam je dala mogućnost kazane, šatore i sve ostalo. Uspjeli smo da osiguramo zemljište za izgradnju islamskog centra u Puli. Jedan veliki, veliki smo posao tu napravili. Počeli smo islamski centar u Osijeku i Maljevcu. Imamo u planu i već je odmaklo se sa Dubrovnikom koji je također u velikoj potrebi, a trenutno najveću potrebu ima grad Poreč gdje evo preko ljeta tijekom sezone, turističke sezone moramo po 3 puta da obavljamo molitvu u našem prostoru. To zbog sezonskih radnika ili zbog turista ili i stanovnika? Ali tako je sada i ljeti i zimi. Znači zimi dvije džume obavljamo u istom prostoru, a preko ljeta i 3. Zašto? Jer je prostor vrlo skučen i ljudima je potrebno tu napraviti određeni iskorak. Evo kad spominjete različite gradove u Hrvatskoj i položaj muslimana, pa nešto bih volio da razjasnite, jer je nedavno objavljena vijest, naime, splitski imam se žalio u intervju u Slobodnoj Dalmaciji, na probleme koje ima i na lokaciju mešdžida, prije svega zbog gužve u centru, zbog stranih turista, a onda su, nažalost, neki sarajevski portali prenijeli samo dio izjave, pa ispalo da lokalni građani tamo mokre ispred i uneređuju to, što naravno ne doprinosi baš odmah razumijevanju. Koji su konkretno problemi u Splitu? Problemi u Splitu su problemi svih građana starog dijela grada, među kojima smo mi, jer mi koristimo 2 prostora u starom. Jedan je na broju 1, a drugi je na broju 14. Znači, u tom najkritičnijem prostoru se nalaze naše prostorije gdje živi i naš imam, nažalost, i suočava se svakodnevno da gleda kako turisti bez ikakvog promišljanja, pijani, nadrogirani, rade, uriniraju ili vrše čak i velike nužde ispred prostorija po cijeloj ulici, po svim ulicama unutar Splitske jezgre. Tako da je to pitanje grada. Zajednički problem, to je zajednički svih problem u Splitu. Ja sam protiv da se on isključivo svodi na islamsku zajednicu, jer to nije istina. Muslimani dole žive vrlo, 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 vrlo lijepo, žive zajedno. Gradske vlasti imaju vrlo dobro razumijevanje prema svim našim problemima i zajedno ćemo sa gradskim vlastima naći prostor. Vidim da i oni kaznama pokušavaju riješiti taj problem masovnog, ali to je njihov problem, kako se kaže, partijanerskog turizma. Yes. Da. Ali to je problem grada i mi moramo pomoći gradu da zajedničkim snagama nađemo nekakvo rješenje. A za nas će biti najbolje rješenje da nekakav prostor izvan starog grada, jer je vrlo teško i za muslimane doći, parkirati se, naći mjesto. Pogotovo tijekom ljeta u sezoni imate, zaista dole su opterećene naše zajednice. I naš imam je poslao meni cijelu informaciju o svim događanjima. On je u svakodnevnom susretu s tim svime, pa ga to puno, puno, puno i najviše ga se tiče. Ali
to nije isključivo problem islamske zajednice, to je problem cijelog grada i ja se nadam... Evo, drago mi je da ste to razriješili, kažem, zbog tih nekih možda i zlonamjernih interpretacija, ali često, pa gotovo u svih ovih 11 godina, ističete Hrvatsku kao primjer kako urediti odnose s islamskom zajednicom, primjer za druge europske države. Koje su to prednosti u Hrvatskoj, koje ne postoje, ne znam, evo, u Belgiji ili Njemačkoj ili Francuskoj? Prva prednost je da je još 1916. godine Državni Hrvatski sabor dao ravnopravan status islamu sa svim drugim religijskim zajednicama i da smo 2002. godine uspjeli potpisati poseban ugovor o specifičnim odnosima islamske zajednice i vlade Republike Hrvatske, u kome se jamči kontinuitet priznanja islama od 1916. godine do sada. I mi smo imali 100 godišnjicu obilježavanja 100 godina islama i to mi je u ovih 10 godina jedan od velikih, da kažemo, projekata, jer smo okupili 57 zemalja predstavnika na koje su došli cijeli državni vrh, predsjednik Turske, predsjedništvo Bosne i Hercegovine, ministara je bilo, ne znam ni koliko, ali 57 zemalja, što je prenešeno izravno putem Hrvatske televizije i drugih televizija. To je jedan bio veliki događaj na koga smo zaista ponosni. Ono što je prednost hrvatskog sustava kada je u pitanju organizirana vjerska zajednica jeste da je on institucionalni pristup, pa i potpisivanje ugovora koji jamči u stvari sve pravne okvire i mogućnosti djelovanja islamske zajednice u Republici Hrvatskoj. Je li to zapravo posljedica i vatikanskih ugovora s Katoličkom crkvom koje poslužuje kao obrazac za ugovore sa svim drugim vjerskim zajednicama? Kad govorimo o ugovoru, možemo to povlačiti paralelu. Ali kad govorimo o samom priznanju islama, da, dobro to, da. To je nešto što je bila pretača svemu ovome. Ako se iščitava zapisnik ili stenogram zapisnika sa rasprave iz ožujka 1916. godine, onda ćemo zaista da vidimo jednu uljuđenu, argumentiranu raspravu kojom se želi dati ravnopravnost svim građanima Republike Hrvatske da u punini svoje vjere žive i da se razvijaju. A što to znači u praksi? Pretpostavljam obrazovanje, vjeronauk, dušebrižnika u vojsci. Tako. Mi smo ove godine 30 godina proslavili od uvođenja islamskog vjeronauka u obrazovni sustav. To je jedna velika mogućnost koja je dala da vjera nije isključivo samo za džamiju, već ona može biti zastupljena u javnom prostoru. Naši vjeroučitelji godišnje podučavaju oko 4000 djece naših po raznim osnovnim i srednjim školama. Nama je omogućen pristup da mi imamo, recimo, džumu na Hrvatskom vojnom učilištu. Zašto? Jer imamo tamo 20 ljudi koji hoće da klanjaju džumu. Po ugovoru dužni su da ih puste da idu u najbližu džamiju, ali da bi olakšali i Hrvatskom vojnom učilištu, da bi olakšali i vojnicima ili časnicima koji žele da obave molitvu, onda smo organizirali za njih prostor i šaljemo imama na Hrvatsko vojno učilište. Tako isto imamo u Remetincu, u zatvoru, imamo u Lepoglavi u zatvoru i tamo gdje se god pojavi takva potreba. Da ne govorim o razvijanju naših odgojno-obrazovnih institucija. Mi imamo Islamsku gimnaziju koja je ove godine će imati proslavu 30 godina svoga djelovanja. Ona je u sustavu Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta, ili kako se sad nije više sport, ali je Ministarstvo znanosti i obrazovanja koje provodi po programu koji utvrđuje mešijat islamske zajednice i odobrava ministarstvo. Svi njezini profesori su ravnopravni sa svim profesorima, svim školama diljem Hrvatske. Mi imamo naš institut za arapski jezik i islam koji radi po prvom referentnom kurikulumu evropskih standarda u Republici Hrvatskoj. Institut za arapski jezik kao visoka ustanova koja je u sustavu, koji je utemeljio mešijat islamske zajednice u Hrvatskoj. Mi imamo našu humanitarnu organizaciju, mi imamo Centar za kulturu dijaloga koji se bavi pitanjem kulture dijaloga, rasprave, ali istovremeno daje jedan veliki obol kvalitetnoj integraciji svih onih koji su dobili međunarodnu zaštitu u Republici Hrvatskoj i na taj način smo
partner, da kažemo, trenutno je to Ministarstvo unutarnjih poslova s kojim imamo izuzetno dobru suradnju kada je u pitanju integracija onih koji su došli u Republiku Hrvatsku. Sad smo upravo završili program Novi susjedi koji je 3 godine implementiran uz financijsku potporu AMIF-a koji je bio... Evo, kad ste to spomenuli, naravno, novi fenomen je to da sad se u Hrvatskoj zbog nedostatka radnika doseljavaju radnici iz trećih zemalja i to više nisu... muslimani iz Balkana, iz Bosne ili Kosova ili Makedonije, nego iz nekih trećih zemalja, od arapskih pa do Bangladeša. Kako se radi na integraciji tih, što islamska zajednica radi na integraciji tih ljudi da im se olakša život u Hrvatskoj? Islamska zajednica je zaista servis svim onima koji žele da imaju ili da koriste uslugu islamske zajednice, pa tako i naši novi susjedi koji dolaze iz različitih zemalja. Veliki je broj onih koji su zaista iz muslimanskog kulturnog kruga, koji se obraćaju nama sa različitim zahtjevima, koji na neki način participiraju našim molitvama. Ja ću sutra vidjeti sigurno 200, 300, 500 ili više ljudi koji su iz Bangladeša, iz Uzbekistana, iz Egipta, iz ne znam bilo koje druge zemlje svijeta. Oni postaju dio naše zajednice i stoga mi se smatramo najpozvanijim da budemo dio državnog sustava za njihovu integraciju u hrvatsko društvo. Jer to sigurno znamo najbolje. Imamo najbolje mehanizme i time ćemo uspjeti da ovih 100 i koliko godina ima od službenog priznanja islama u Hrvatskoj, da i njih integriramo u takav jedan sustav koji je zaista za svaku pohvalu i koji je još nedostižan u drugim zemljama i Europe i svijeta. Stoga je meni drago da se to prepoznalo na svim razinama. Zato je čak pokazao interes i Papa Franjo. Ja sam bio u audijenciji kod Pape Franje upravo na tu temu jer sam rekao da je Hrvatska model za kvalitetnu integraciju islama i muslimana. Onda sam to predložio i kao model za integraciju kršćanskih manjina u islamskom svijetu. I znate da povelja o ljudskom bratstvu koja je 2019. godine potpisana u Abu Dhabiju nije došla sama po sebi. Nju je netko morao inicirati, nju je netko morao pripremiti da bi ona došla na skup kome sam i sam sudjelovao oko 500 delegata svih denominacija svijeta da se o njoj raspravlja i da se jednoglasno usvoji i da je zvanično potpišu Šeju Lazar, dr. Ahmed Tajib i Papa Franjo u Abu Dhabiju. Ja sam ponosan i sretan na činjenicu da smo mi zajedno sa Hrvatskom biskupskom konferencijom ovdje, a pod pokroviteljstvom Vlade Republike Hrvatske 2020. imali godišnjicu gdje smo imali zaista jedan vrlo reprezentativan skup koji je poslao jasnu poruku iz Hrvatske da Hrvatska želi da jača tu multikulturalnu dimenziju, da je na tragu toga što se promovira kroz tu povelju o ljudskom bratstvu, a to je da su svi ljudi braća. To je jedan, usudim se kazati, najveći civilizacijski iskorak koji su potpisala dva moralna autoriteta danas u svijetu, a to je dr. Ahmed Tajib i Papa Franjo. S tim u vezi, islamska zajednica u Hrvatskoj ima tu svoju jednu, da kažemo, međunarodnu dimenziju koju svojim postupcima, svojim aktivnostima ovdje kroz međunarodno natjecanje učenju Kur'ana ove godine 29. po redu, zadnji vikend u rujnu. Znate, mi smo 4. zemlja na svijetu koja je utemeljila natjecanje učenju Kur'ana. Hrvatska. I jedina zemlja neislamska koja ima takvu tradiciju 29 godina. Ovo je zanimljivo. To je nešto na što smo mi ponosni. To je nešto što je prednost i za grad Zagreb gdje se to odvija, i za grad Rijeku gdje smo počeli, ali i za Republiku Hrvatsku, jer to je jedna manifestacija koja okupi 40-50 zemalja svaki puta. Najbolji interpretatori, to vam kao dobijete svjetsko prvenstvo u nekoj disciplini, mi to imamo svake godine. Ali ne cvjetaju svugdje ruže, to je jasno, pogotovo kad je čovjek pripadnik bilo koje manjine. Zanima me kako zategnuti politički odnosi u Bosni i Hercegovini, poglavito između hrvatskih i bošnjačkih političara, se reflektiraju na položaj Bošnjaka u Hrvatskoj. Ima li tu problema na nekoj svakodnevnoj razini? Pa na svakodnevnoj razini nema. Islamska zajednica pokušava da ne bude dio političkih prepucavanja i zahvaljujući upravo toj našoj neutralnoj politici uspijevamo da živimo bez
problema, bez obzira na odnose kakvi se dešavale. Ali prije dvije godine ste rekli da su odnosi Hrvatske i BiH gori nego u ratu. Zašto? Zato što je tako bilo stanje. Evo, mene raduje da smo u ovih zadnjih pola godine imali ovdje tri službene posjete zvaničnika Bosne i Hercegovine. Da smo imali zajedničku vladu između vlade Republike Hrvatske i Vijeća ministara. To su veliki iskoraci. Kako se može očekivati napredak ako ne komuniciramo? Sve se može, ali komunikacija ne smije stati. Komunicirati se mora. Ako se ne otvara dijalog i ako se ne razgovara o nečemu, onda je nemoguće doći do nekog rješenja. Osjetio sam u tom trenutku, to je bilo također vezano za neki bajram, da li je to bio ovaj ili ne znam, sjećam se te izjave, bio sam strašno zgrožen da su zašutjele te strane i s jednu i s drugu stranu. Da se ne vidi da se ne osjeća spremnost da se razgovara, a ja ne mogu da prihvatim da se ne razgovara. Razgovarati se mora. Ne moramo se baš ono zahlađenje, tako, što se kaže. Ne moramo se mi složiti u mišljenjima. I sigurno kad bi otvorili sada puno tema, nećemo se o njima složiti, ali moramo o njima razgovarati. Ali dobro, kako onda evo ocjenjujete jučerašnju izjavu Rejsa Kavazovića, koji je svrstao Hrvatsku među četiri države koje se ne odnose dobro prema BiH, druge tri su Srbija, Mađarska i Rusija. Slažete li se s tim? To je u kontekstu jednog intervjua, on jučer rekao nisam u cijelosti pročitao intervju, pa ne bih volio da ga sada parcijalno komentiram. Jedna od četiri države koje se ne odnose dobro prema BiH, to je doslovan citat. Ma to je u kontekstu svih ovih događanja koje smo imali do sada gledam. Znate, kad sam ja prošao kroz Travnik i vidio dvije škole pod jednim krovom, ja sam se stidio što živim u ovom vremenu. Ali kad sam još nešto vidio, da je pola zgrade u kojoj se odvija hrvatski program tako fino fasadiran i uređen, a pola zgrade ovamo još je od granata. A šta je još treće mene zgrozilo? Da je kroz sred dvorišta ili škole žica stavljena da se ne... To je strašno. Mene to pogađa i danas kad o tome govori. Svi zvaničnici i bosansko-hercegovački i hrvatski političari u Bosni i Hercegovini na tim se trebaju zapitati. Ja kao osoba koja sam prošla kroz Travnik i vidio to, ja sam se sablaznio. Ja ne želim takvog Travnika. Ne želim nijedan grad na svijetu takav. Zašto? Jer takav grad raslojava društvo. Ne spominjete Travnik, ali puno je takvih primjera u Bosni. Ja sam, ali ima je onaj jedan pozitivan, ako se dobro sjećam, iz Jajca. Slažem se. Ali uvijek se daje veći prostor onim negativnim stvarima. A malo se daje prostora ovom dijelu gdje je nešto pozitivno, gdje je nešto lijepo, gdje ljudi zajedno izađu pa traže svoja prava, gdje se bore zajedno. Zašto? Jer Bosna i Hercegovina je uvijek multikulturalna bila. Evo kad spominjete Travnik i Srednju Bosnu i ono čemu se pridaje pažnja, kako ste doživjeli izjavu Darija Kordića, ova koja je bila prenesena u medijima, da bi sve ponovio, da je vrijedilo svega svaku sekundu? I ujedno, mislite li da mediji trebaju davati zapravo prostor izjavama osuđenih ratnih zločinaca? To je riječ skandalozno je malo. Pogriješiti je ljudski, ali je isto i pokajati se ljudski. Ali nakon toliko vremena da izjavite da bi to sve ponovili, a mi dobro znamo šta je u spisu tamo što se moglo ponoviti. To je strašno. Mene čudi da nismo dobili jaču osudu toga. Ja ću se sutra u svojoj hutbi na to osvrnuti. Jeste očekivali da netko iz hrvatske vlade, države to osudi? Očekivao sam. Da. Očekivao sam. Zašto? Jer taj isti Kordić hoda po studentskim domovima, po raznim vjerskim skupovima, drži propovjedi kao sada. Da, predstavlja se kao preobraćenik. Kao preobraćenik. Šta to znači? Jer to preobraćenje da bi ponovio sve to. Ako je to preobraćenje, da me Bog sačuva toga. A nije se nitko ni iz Katoličke crkve oglasio? Nisam čuo. Svi mi moramo osuditi ono što ne valja. Ja sam imao ovih dana dosta poziva raznih vezanih za neformalni susret generala u Islamskom centru.
čemu je problem da se sjedne i da se razgovara? Ne moramo mi sada otvarati nikakve teme, ali moramo razgovarati. Moramo voditi dijalog. Zar je sporno sjesti s čovjekom i razgovarati? Da, dosta je to izazvalo i ovo što ste spomenuli, taj sastanak umirovljenih generala armije BiH i Hrvatske vojske i Hrvatskog generalskog zbora. Vi ste ga organizirali. Poslije je čak došlo kod njih do raskola zbog toga. Ljubo Ćesić-Rojs je izbačen iz generalskog zbora. Što je vaša želja bila kad ste ih sastali? A to nije nikakav sastanak. Sastanak ima dnevni red. Dobro, popili su kavu, što? A je li sporno popiti kavu? Ali što je vaš cilj bio? Moj cilj jeste da se otvore dijalog na svim nivoima. Ako mogu sjesti dvije vlade i da razgovaraju o budućnosti, a zar ne mogu generali koji predstavljaju moralnu vertikalu društava naše? Ako su ti isti naši generali znali kako se ponašati u ratu, zašto sad ne bi znali ponašati se u miru? Ja ne vidim šta je sporno da netko sjedne i da razgovara s nekim koji je isti po rangu, ako je iz druge države. Je li to samo zato što je musliman? Ili, ne znam, spočitava se nekakve optužnice? Nijedan od navedenih generala nije procesuiran niti jednim do sada sudom. Ja nikada ne bih glorificirao ničije zločine. Glorificirati zločin, znači, zločinca znači glorificirati zločin. A ako glorificirate zločin, onda otvarate mogućnost kalkulacije da se zločin isplati. Ovo što je učinio Kordić, on govori da se zločin isplati, jer se on glorificira kao sada spasitelj nekakav i nekakva moralna vertikala koja treba da posluži generacijama koje dolazi. Imate li dojam da i vjerski velikodostojnici, a pogotovo političari, uvijek više govore o zločinima drugih nego pripadnika svog naroda? Evo konkretno, kad je izašlo ovo sve sa Darijom Kordićem, mnogi Hrvati iz Srednje Bosne su govorili kako niko ne govori o djeci u Vitezu koji su na taj isti datum poginuli od granate ispaljene s pozicije armija BiH. Žrtva moja ne mora, ili vaša žrtva ne može opravdavati moju žrtvu. To je samo ići iz grijeha u grijeh. Ja se slažem da nam nedostaje i na razini i vjerskih ljudi i zajedničkih političkih platformi u osudi zločina. Generalno govoreći o zločinu, ja sam prošao, ja sam žrtva genocida. Ja to govorim iz dubine duše svoje, samo s jednom željom da se nikada nikome i nigdje to ne ponovi. Jer što je rezultat šutnje? Što je rezultat nečega što se glorificira kao zlodjelo. Rezultat su nove tragedije, rezultat su novi sukobi. A kome se to ratuje? A tko je taj ko bi danas trebao da kaže ovo je ispravno, ovo nije? Zato pozivam i apeliram, ako to mogu kazati u ovom trenutku, da i vjerske zajednice... Ja bih bio najsretniji čovjek da napravimo jednu zajedničku skupštinu Vijeća muftija i biskupa, hrvatskih biskupa, i u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Da to bude jedna zajednička poruka. Da vidimo što je to. Možemo li mi kao vjerski ljudi sjesti i razgovarati o svakoj temi? Mi evo, to moramo. Predložite to. Evo, javno predlažite. A sad ste upravo rekli prije minutu da ste i vi sami žrtva genocida. Dakle, jasno, vi ste s područja Srebrenice. Koliko? 36 članova obitelji ste izgubili. I oca. Tako. Kako se nosite s tom traumom? Pa vrlo teško. Da nije vjere, ne bi nikako. Vjera je ta koja čovjeka drži i spoznaja da su oni odabranici Božji i da će biti u prvom redu kod Boga. A mi gdje ćemo, Bog sami zna. To je nešto što nas hrabri. Međutim, više od toga sada nas boli kada se sve to negira. Više od toga nas boli kada se sada sve to pokušava staviti u nekakav drugi plan. Svake godine pred sami početak obilježavanja genocida u Srebrenici, kada se pokopavaju kosti, dijelovi kosti od onoga što se prije 30 godina dogodilo. To za nas znači jedno novo preživljavanje, kao da se to sve jučer izdogađalo. Ali život mora da ide dalje. Mi moramo učiniti sve da jačanjem kulture sjećanja i kulture pamćenja ne zaboravimo ono što se događalo. Jer ne možemo zaboraviti. Evo, ja ću kazati vlastiti primjer. Ja nisam zapamtio svoga djeda.
moja djeca nisu zapamtila svoga djeda. Sve po istom obrazu. Dok? Vi niste zapamtili svog djeda, pretpostavljam, jer je ubijen u Drugom svjetskom ratu. Tako je. Moja djeca nisu zapamtila svoga djeda, jer sad dokle to ide? Gdje to? Jer to svaka generacija osuđena na propast. Kakav smo mi to narod? Kakvi su to mentaliteti koji ovdje javljaju? Što je to kod ljudi u genima da mrzi drugog? Ja to ne mogu da razumijem. Jer u mom srcu nema mržnje. Nema prostora da mrzim bilo koga. Zašto? Pa Bog ga je stvorio koji mene. Bog će ga uzeti kad i mene. A sada da netko toliku mržnju prosipa na nekoga samo što je druge vjere, što je druge nacije, što je drugog spola, što je drugog opredjeljenja, ja to ne mogu da razumijem. I kako kao čovjek, ne samo kao muftija, nego kao čovjek s takvim obiteljskim iskustvom i tragedijom iz Srebrenice, onda doživite kad hrvatski predsjednik Milanović počne filozofirati o definiciji genocida i što je, što nije ili što je veći, što manji genocid? Ja sam to rekao i ponovit ću to ovdje. Ja zaista nema ni jedne teorije ni prakse koja gradira genocid. Ako je Međunarodni sud u Hagu, a jeste, utvrdio da je genocid počinjen u Srebrenici sa svim činjenicama, sa svim spisima, onda tko je taj tko će kazati da to nije istina, da je sud pogriješio? Koja je institucija druga kojoj trebamo vjerovati? Zato bi poučno bilo i sve dotle dok ne dođemo na razinu razumijevanja sljedeće, da sve ono što se utvrdilo u sudnici bude učeno u učionici, nema, što bi u nas rekli, selameta, nema spasa za ovaj problem. Da, tu se udžbenici povijesti izrazito razlikuju u svim ovim državama. I evo uzmite i sada u Bosni i Hercegovini. Vi imate tri povijesti, tri kurikuluma. To nema nigdje. Ok. I mi ovdje koristimo model C, ali to je model C. Ali se kroz redovan program uči sve ono što treba iz povijesti o Hrvatskoj. Ja sam bio u Vukovaru. Ima tamo škola koja svi osmi razredi prođu tijekom godine. Imaju dva dana povijesti. Ja sam bio jedan dan tamo, govorio sam o toj multikulturalnoj dimenziji Republike Hrvatske i o potrebi da se ta multikulturalnost jača. Jer ne smijemo zaboraviti, oko 25.000 muslimana, uglavnom Bošnjaka, je stalo u obranu Hrvatske. Koliko? Preko 1000 je poginuli? 1167. To je od 9% do 10% ukupno poginuli. Ja kao muftija u ovoj državi imam obvezu da prozivam svakoga ko narušava svetosti njihovih života. Zašto? Jer su oni poginuli da se ovo društvo razvija po mjeri svih njezinih građana. Pa da, kad se sjetimo te 91. i 92. uistinu je postalo to savezništvo sve do 93. i nesretnog ili hrvatsko-bošnjačkog rata u Bosni i Hercegovini. Ali to se mora prevazići. To je poglavlje koje treba zatvoriti. Ostaviti povjesničarima neka radi svoj posao. Prirodno je upućen Bošnjak na Hrvata, Hrvat na Bošnjaka, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Hrvatska. Politika to i prevazišla Vašingtonskim sporazumom na kraju 94. i 95. Ali treba raditi dalje. Nije dovoljno samo da se potpiše nešto. Treba to implementirati. Treba po tome živjeti. I tu su odgovorni politički lideri i jedne i druge zemlje. Pa ako mogu im vjerski ljudi pomoći u tom pravcu, mi smo spremni, ali mi ne želimo da budemo tog dnevno političkog potkusurivanja. Zaista to ne želim i ja to kroz vođenje svoje zajednice i moj prethodnik i svi koji su nikada nismo dozvolili da budemo dnevno političko potkusurivanje bilo koje politike. Da, primijetio sam zapravo da u Hrvatskoj dosta iritira ljude kad iz Bosne i Hercegovine neki izjednačavaju Hrvatsku i Srbiju, pa i uloge u ratu, bez obzira što su dakle na kraju došli do rata svih sa svima. Vi ste 92. došli u Zagreb iz Srebrenice i postali imam. Kako je tada bilo u Zagrebu? Ja mislim da su desetine, ako ne i stotine izbjeglica prošle kroz Hrvatsku i kroz Zagreb. Koliko je to vama izazov predstavljao? Pa to je bio izazov za cijelu državu, pa posebno za islamsku zajednicu. Po nekim našim evidencijama od 250 do 300 tisuća, mi kažemo, hađira ili izbjeglica je prošlo
kroz našu evidenciju, što je to jedna velika, velika brojka. Svi naši kapaciteti infrastrukturni bili su podređeni upravo dočeku, zbrinjavanju i na neki način smještanju ili premještanju muhađira ili izbjeglica u kampove gdje su trebali da budu. Sve bi mogao ponoviti, ali to ne bi. To je najteži period kada morate da saslušate i onu ženu koja je silovana, onoga koji je izašao iz logora, onoga koji mokri krvlju, kada morate da saslušate sve te užase koji su doživljavali da bi došli do Zagreba. To je nešto što zaista čovjeka uvijek vraća na nekakve pozicije. Ne znam da bi se to moglo ponoviti. Kad bi netko pitao bi li mogao ponoviti, ja ne bih mogao ponoviti da budem tu gdje sam bio i da prođem sve to što se prošlo sa tolikim svijetom koji je imao potrebu, a mi smo nastojali da im pomognemo. Nema ni jedne zemlje u Europi i svijetu da nekoga nesretnijem kad odem, da je prošao kroz Zagrebačku džamiju, da je sreo, da je vidio, da je jeo, da je obukao se. Uglavnom mogu kazati sljedeće, da koje god došao, nije niko otišao da nije imao šta pojesti, popiti, da se nije mogao presvući, obući, istuširati i krenuti dalje. To je ono elementarno. U Hrvatskoj zanimljivo i na sreću nema pojava radikalnih islamskih skupina. Bar ne u ovo zadnje vrijeme, bilo je nekih napada 90-ih, ali i iz arapskih zemalja. Vidite li u tome zaslugu islamske zajednice u Hrvatskoj? Pa vidite, mi, bilo bi možda neskromno da mi to sebi pripisujemo, ali to drugi vide više od nas samih. Jer zemlja Hrvatska je među četiri zemlje gdje je 0% rizika od terorizma. To je uspjeh svih mojih imama i vjeroučitelja koji prenose istinu o islamu kao vjeri, ljubavi, zajedništva, dijaloga, uvažavanja drugoga, poštivanja drugoga i drugačijega. I to je i zasluga i onih koji su dali svoje živote za ovu državu. Ja to sve povezujem iz jednostavnog razloga što ništa samo po sebi se ne podrazumijeva, sve mora da se posloži. Preventivni programi koje mi radimo kroz naš školski sustav, kroz vjeronaučni sustav, kroz rad sa mladima je nešto što dolaze i mnoge evropske zemlje da to od nas preuzimaju. Ja sam primio ne znam koliko veleposlanika iz svih evropskih zemalja. Svi su željeli da čuju kako smo mi uspjeli da nitko iz Hrvatske nije otišao u redove bilo koje vojske vani. Zašto? Jer mi probamo doći do svakog našeg mladića, pojasniti mu da je njegova borba da se uči, da uči na fakultetu, da studira, da radi, da doprinosi, da razvija svoje društvo u kome živi. A nije njihova borba da ide u Afganistan, da ide u Siriju, da ide u Irak ili bilo gdje drugdje. Zašto? Da to nema veze sa džihadom, da te pozivi na džihad, da su to jedna besmislica i zloupotreba same vjere islama, ali i same riječi džihad. Da je to nešto što košta njega, njegovu cijelu obitelj, kasnije, generacije koje dolaze. I tu nailazimo na razumijevanje, ali valja osmišljavati programe za mlade, valja se družiti s njima, pristupiti im i pojasniti im. I tu jeste svrha muftije da može bilo tko postaviti pitanje muftiji šta se to dešava, šta je to bilo u Afganistanu, šta je to bilo u Iraku. Zato imamo posebne programe. Ja potičem naše imame da stalno napravi razne kružoke sa omladinom gdje upravo dolazim ja ili bilo netko od mojih suradnika ili nekoga od, ako nam potrebno, nekakva stručna veća osoba, da pojasnimo stvari da je to besmisao ići negdje da se borite. Zašto? A koliko su vam primjeri takvih radikalnih pripadnika islama ili oni koji se pozivaju na islam i terorista i ubojica koji su izvodili takve napade u europskim zemljama naštetili kao zajednici? Mislim prvenstveno na muslimane u cijeloj Europi. Vidimo porast krajnje desnice, često je to povezano s islamofobijom, u zadnje vrijeme se to reflektira i na imigrante. Ja sam to više navrata rekao da najveću štetu oni čine upravo islamu.
onome na što se pozivaju. To je nedopustivo. Oni otvaraju mogućnost svim radikalima da razvijaju i da na tome skupljaju političke bodove. Formiraju se posebne stranke, čitam i po nekim evropskim zemljama, kako bi se na neki način zaštitili od tih nasrtaja koje dolazi. Stoga je vrlo važno, vrlo važno, ako se već primaju ti migranti u zemlje koje idu, vrlo je važno osmisliti strategiju njihove kvalitetne integracije. Bez te strategije koju zagovaram i potičem i u Hrvatskoj, bez takve jedne strategije nije dobro. Može se očekivati svašta. Važno je da tu budu uključeni svi segmenti društva, pa i vjerske zajednice, pa i znanstvena zajednica, kako bi se sačinila jedna dobra strategija i kako bi se ona provodila. Mi u Hrvatskoj do sad nismo imali takvih problema, Bogu hvala. Činimo sve napore da takvih problema i ne bude. Imamo puno razumijevanja i podršku vlade Republike Hrvatske. Ali ima li interesa, recimo, iz Europe da se ti primjeri koji vi evo navodite u Hrvatskoj primjene i tamo? Jer zašto su baš mahom ti teroristi regrutirani u velikim prijestolnicama Zapadne Europe? Ima interesa. Ja sam rekao da sam primio više veleposlanika zemalja. Gostovao sam i u Briselu, i u Beču, i u Berlinu, u Kopenhagenu, upravo na ovu temu. Zašto? Jer svi bi oni htjeli da spriječe ili preveniraju određene postupke u svojim zemljama. Međutim, ako dozvolite eskalaciju toga, teško je požar gasiti kad on uzme mah. Zato je važno da kroz ove programe o kojima sam govorio, da se preveniraju određene stvari. Program je, edukacija je prevencija najbolja i puno više moramo ulagati u preveniranje nego li u gašenje požara. I na tom planu treba da radimo svi zajedno. Rekao da mi imamo punu podršku vlade u tom segmentu i ja želim da tako bude. Koliko u tome pomažu apeli pape Franje koji često poziva na prihvaćanje izbjeglica, migranata? Pa evo, spomenuli ste i njegovu ulogu, dakle, posjetio je i islamske zemlje, spomenuli ste tu povelju o ljudskom bratstvu iz 2019. iz Abu Dhabija. Kako gledate na njegov pontifikat? On svjedoči vjeru. On živi vjeru. Kamo sreće da oni koji kažu da su kršćani i slijede kršćanstvo, da se ugledaju na njega. Manje bi bilo problema sigurno. Svijetom bi bilo blagostanje. Ja sam imao prigodu evo 4 puta da se susretim s papom Franjom u 10 godina. To je jedna osoba koja plijeni svojim načinom komuniciranja, usmjerenost na sugovornika, mudrost koju izriče. I u tom kontekstu zaista puno znači njegov apel. Puno znači njegov poziv. Ali volio bih kad bi se više odazivali to. Da, istina. Pri samom smo kraju. Vaš otac je bio imam, vaš sin je imam. Dakle, to je kao neko obiteljsko nasljedstvo. Kako to izgleda u vašoj obitelji? Imate, pritom moram reći, i 3 kćerke, ne samo sina, ali sin je imam u Varaždinu, ako se ne varam. Ja sam 11. S oca na sina koji je imam. Moj sin Idris je 12. Nadam se da će i njegov sin Sadik biti 13. Bog najbolje zna, neka ga Bog poživi. Znači, obiteljski poziv. Tako je. I kćerke su prošle kroz tu teološku školu. Čak je jedna i hafiza Kur'ana, zna Kur'an na pamet. Jer to smatramo da škola vjerskog sadržaja može ponuditi jedan temelj moralnosti, čestitosti, odgovornosti. A kasnije nek se razvija i kako god hoće. Moj uvjet nije bio da bude imam. Moj uvjet je bio da završi školu, da ima kompetencije za to. A evo, on je i imam, trenutno je na hadžu sa svojom suprugom.
moj sin sa 52 hađija koji su iz Hrvatske. Tako da je evo to sve jedna lijepa priča i to je tradicija imameta u obitelji Hasanović. Naše mjesto gdje smo rođeni nikad nisu zvali po imenu kako se zove, već Hođić. Šta to znači? Hođa znači vjerski službenik. Svi su zvali idem u Hođiće, u selo Hođić, tamo jer je upravo tamo su Hođe od pamti vijeka. Hvala najljepše što ste došli u Pressing. Evo, ne znam može li se Bajram unaprijed čestitati. Hvala vama, svakako može. Ja ću iskoristiti ovu prigodu da svim gledateljima vašim, svima onima koji će sutra ako Bog da slaviti, čestitam nastupajući Bajram Šerif Mubarek Olsun, jer već sa zalaskom sunca večeras nastupa bajramsko vrijeme, pa mi smo u tom ozračju i želim zaista svima čestitati Bajram i vama se zahvaliti na ovoj mogućnosti da smo mogli evo široj javnosti nešto kazati o islamskoj zajednici u Hrvatskoj, ali i o važnim događajima vezanim za Bajram i Kurban i Hadž u ovom periodu. Hvala vama, ja vama i svim muslimanskim vjernicima koji su pratili ovaj intervju emisiju također želim sretan Bajram. Bajram Šerif Mubarek Olsun. Allah radi Olsun. Hvala. Hvala i vama, poštovani gledatelji, toliko za ovaj put u Pressingu iz Zagrebačkog studija. Vidimo se idući tjedan. Doviđenja.